Dok prvi podaci o plesnim priredbama i baletnim divertismanima u izvedbama njemačkih putujućih družina u Hrvatskoj potječu s kraja 18. stoljeća, a prvi cjelovečerni balet Vila Lutaka Jozefa Bajera izveden je u Zagrebu 1892. rođendan prvoga hrvatskog baleta ostao je dvojben. Dok su još i suvremenici zbog hrvatskog autora i tematike prvim hrvatskim baletom smatrali onaj Srećka Albinija na Plitvička jezera, manje poznato da je 3 mjeseca prije izveden balet Jela, Bele plemenitog Adamovića Čepinskog. Izvedba Jele održana je u Zagrebačkom Hrvatskom narodnom kazalištu 15. siječnja 1898. godine. Građa za balet uzeta je iz bajke u stihovima njemačkog romantičkog pjesnika Friedricha Rückerta. Svečana preizvedba baleta bila je dobro posjećena. Od uglednika bili su prisutni nadvojvoda Leopold Salvator i nadvojvotkinja Blanka, Bankuen Hedervar i supruga. Ocjene suvremenika Franje Kuhača i Milutina Cihlara Nehajeva bile su analogne. Hvale instrumentaciju, smisao za boje i nijanse, zamjerajući skladatelju što nije pokušao stvoriti nacionalno obojenu glazbu. Bela Adamović Čepinski rođen je u obiteljskom dvorcu u Čepinu. Nakon propasti čepinskog posjeda, Bela odlazi kao instruktor glazbe princu Burbonskom. Uz to namještenje studirao je glazbu, klavir i kompoziciju. Po zagovoru moćnih prijatelja izabran je za narodnog zastupnika na listi unionističke stranke, te delegata na zajedničkom Hrvatsko-Ugarskom saboru u Budimpešti. No, kako navodi njegov biograf, jedna Bachova fuga mogla ga je više ugrijati nego sve parlamentarne intrige i podvale. Bela je kao glazbenik ostavio više od 50 glazbenih dijela, uglazbio 40 pjesama, 1 misu i 16 raznih kuplea. Ipak njegovo najznačajnije dijelo svakako je prvi hrvatski balet Jela.